Pa evo, šokirani smo, to je zaista monstruozan čin ubojstva više ljudi, ubojstva majke, pa onda potom i drugih vrlo starih osoba, koliko sam ja vidio podatke, to su mahom ljudi rođeni u 30. godinama prošloga stoljeća, dakle, radi se o ljudima koji su oko 90 ili malo manje od 90 godina. Osuđujemo naravno taj zločin danas u Daruvar i Pakrac idu i ministar Božinović, i ministar Beroš, i ministar Piletić i ravnatelj policije, gospodin Milina. Moramo vidjeti što se to dogodilo da se ovako monstruozno ubojstvo više osoba u domu za starije dogodi. To imali smo puno teških situacija, ja se ovako moram priznati i ne sjećam da je ovoliko ljudi ubijeno. I kada dobijemo više informacija, onda će naravno javnost znati o čemu se radi. Zgroženi smo i ogorčeni ovim groznim kaznenim dijelom koje se danas dogodilo u Daruvaru. Je li možda riječ o propustu sustava, naime, navodno je to bivši vojni policajac, je li možda zakazalo nekakvo osiguranje u domu za starije, zaštitari, nešto? U ovom trenutku nemamo dovoljno informacija da bi mogu detaljnije komentirati. Ono što znamo da je osoba koja je počinjela ovo teško kazneno djelo 73. godište, to je sve što u ovom trenutku znam. Oružje i prije mjesec dana imao isto jedan incident gdje je uperio pištolju u jednu osobu. Trebali bi govoriti za to skupo kontrolirati? Pogledajte, u tijeku su višegodišnje akcije hrvatske policije da svi oni koji posjeduju oružje, a brojni od njega posjeduju nezakonito, da se to oružje preda u policiju, ta akcija nema kraja. Ona traje godinama, nažalost Hrvatska je bila napadnuta, bila je žrtva velikosrpske agresije u Domovinskom ratu prije više od 30 godina. I činjenica da se dogodio takav rat dovelo je do toga da brojni ljudi imaju, nažalost, očito oružja u svojim kućama, domovima. Očito ga imao i ovaj čovjek. Vidjet ćemo sve detaljno. Ja u ovom trenutku nemam podatke da li on to oružje posjedovao zakonito, nezakonito, kako se to dogodilo, u kakvom je stanju bio. Tu moramo malo pričekati više informacija, ali u svakom slučaju strašan zločin koji osuđujemo.